Dobro večer, dobrodošli još jedan Miljanov korner, 173. fudbalski derbi nam je na pragu, ali nekako uzbuđenje pred ovaj derbi nije kao što je bilo pred prethodni. Pred prethodni još uvijek je bila ako neizvesna borba za titulu, a sada već 7 kola pre kraja može se reći da je Zvezda duboko zakoračila ka 7. uzastopnoj tituli. Međutim, derbi je uvek derbi, kažu nema favorita, a ako neko zna kako se igra derbi i kako se predvodi svoj tim u derbiju i kakvi su osjećaji posle derbija, onda to zna Slavoljub Đorđević, bivši fudbaler Crvene zvezde, bivši trener mlađe kategorije Zvezdi, zatim trener Radničkog, Vojvodine, Radnika. Pre svega hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Pa evo, ajde odmah da te pitam, s obzirom da nas sutra očekuje taj večiti derbi, kako su tvoje očekivanje? Hvala što si me pozvao i što se tiče samog derbija, pa dobro, manje više sve si rekao, sigurno da je mnogo manji naboj ko što je bio prošli derbi i javnost, ako gledamo jednako navijački, Crna zvezda ima bodovnu prednost, igra na domaćem terenu, koliko vidim i kompletni su, za razliku od Partizana, koji igra bez Saldanje i golman Jovanovića, po meni dva najbolje njihove igrača, kolega Duljaj neće biti na klupi i sigurno da je Zvezda u prednosti. Sad ako malo se vratimo u prošlost i pogledamo statistiku i sve šta donosi derbi i šta odnosi derbi, sigurno da je Zvezda zbog toga u psihološkom prednosti. Mislim da cijela javnost očekuje glatku pobedu. To je velika šansa Partizana i sigurno da mogu da nađu neki motiv, taj neki inat, kao što je milion puta bilo do sad, da napravi iznenađenje. Tako da ima i plus i minus i Zvezdi i Partizanu, tako da ja očekujem jedan kvalitetan derbi, baš zato što nije toliki rezultatski naboj, po meni lično, i očekujem da bude dosta golova. E sad, koliki je problem za... Pa je prvo da kažemo kao trener, Duljaj neće biti na klupi. Koliki je to minus za jednu ekipu? Eto, bio si igrača i trener si. Koliki je minus za jednu ekipu kad trener nije tu uz teren? Veliki. Iskreno veliki. Mislim da zato postoji glavni trener i pomoćni trener. Dve stvari moram da razložimo. Jedno je, kad imate saradnike, ja smatram da je stručni štab jako bitan glavnom treneru i oni rade veliki posao. Bez pravog pomoćnika i pomoćnih trenera ne može da napraviti uspjeh. Ali, što se tiče utakmica, sigurno da je to veliki problem. Naročito u ovoj situaciji derbi. Jer bez obzira, i ako igrači veruju to pomoćnom treneru, i ako imaju taj neki odnos dobar sa njim, mislim da je onako i zbog autoriteta i zbog drugih nekih stvari, mislim da je to veliki minus. Pogotovo da čini mi se u ovom trenutku, jer je Duljaj onako se sam izdvojio kao neki lider, ne samo u stručnom štabu Partizana, već u celom Partizanu. Naravno, ono što mogu kažem za kolegu Duljaja, to je i generalno moj jedan veliki prijatelj i izuzetno ga poštujem. I kao čoveka i kao trenera. I ovo što on radi u ovoj sezoni je za svaku pohvalu. Sigurno da Partizan je dugo vremena bio prvi i on ima velike zasluge. Sama njegova pojava i njegovo ime i prezime dosta stvari uzima na svoja pleća. I psihološki rastereti ekipu i kroz konferencije i kroz vođenje utakmice dosta puta su reflektori uprti u njega. Tako da i sa te psihološke strane Duljaj dosta uzima to na sebe i igrači su to rasterećeni. Mislim da sad na ovom derbiju... Misliš da to radi namerno? Pa ne verujem da radi namerno, ali jednostavno to je tako. Jer on odrastao u Partizanu, sve postigao kao igrač u Partizanu, sad je trener i on ima veliku emociju. I sve ovo što radi sad, mnogo tuguje o porazima, mnogo se raduje i ne može da prikrije te emocije i jednostavno sve ovo što se dešava to jednostavno pokazuje. I ne kažem, ja sam ubeđen da i u razgovoru s njim ja znam da on ne radi to namerno, jednostavno to je jače od njega i to je legitimno i s jedne strane ja to podržam. A koliko je dobro da se tako, da kažem, uneseš u klub koji voliš, treniraš i onda sa toliko emocija da uđeš i kao trener i kao igrač. Nešto slično i Lalatović kad je bio u Zvezdi, pa je onako, čini mi se, preemotivno odreagovao u nekim situacijama, isto kao sada Duljaj koji se raduje kod svakog gola, trči i... Koliko je to dobro i za tim, i za koncentraciju, i za... Pa dobro, dve stvari, kako ja vidim. ozbiljni treneri, ozbiljni psiholozi, kao što je Mourinho, kao što je Klopp, oni se isto tako raduju. Kad su velike pobede, bitni golovi, isto se raduju. Znači, ako gledamo sa te nekog najboljeg, najvišeg nivoa, to radi najbolji treneri. S druge strane, ono što ja mogu da kažem u svoje ime, dok sam bio u onojskoj školi Crvene zvezde, da li su to prepetlići ili posle omladinci, to je ozbiljna emocija. To je jednostavno ozbiljna emocija i vi kad radite u bilo kom drugom klubu, znači ja sam radio u 3 različita kluba i klub koji ja vodim u tom momentu. Ja za taj klub ginem, ja za taj klub navijam, jer jednostavno taj klub meni daje novac, ja od toga živim i sigurno da imam veliku emociju. Ja sad navijam za svaki klub, i za Radnik, i za Niš, i za Vojvodinu, uvek imam određenu emociju pred tim klubovima kad pobeđuju. Jednostavno to je tako, ali klub gde ste rođeni, gde je vaša kuća, to je pojačano. Tako da ja nisam imao čast do sada da vodim pri tim Zvezde, ali ako da Bog da se jednog to dana desi, tad mogu da pričam da li je to ispravno ili ne, ali sa njegove konkretno tačke gledišta ja mislim da je to opravdano. Koliko je problem što je kup derbi koji je, da kažem, mnogo neizvesniji već za 4 dana? Pa nije, ja sam 2 puta igrao kao igrač s Partizanom u 3-4 dana. Identično. S tim što smo jednom igrali prvo 0-0, mislim da je to bilo 2003. 2004. godine sa trenerom bio Slavoljub Muslim, mislim smo igrali prvenstvo, imali smo bod ispred Partizana i bio je nevjerovatan naboj. Igrali smo tamo 0-0, pa smo dobili Marakanije, mislim 2-0 i sledeće godine smo igrali isto polufinale sa Ratkom Dostanićem, mislim da je u prvenstvu bilo 1-1, a u kupu da smo pobedili 1-0. Znači ja sam to prošao i jednostavno, konkretno što se tiče pripreme utakmice, psihološki, fizički, taktički, što se tiče i trenera i igrača, to je i dobro. Zašto? Kad igrate protiv istog protivnika u 3 dana, veliku utakmicu, jednostavno te neke loše stvari imate prostora da ispravite, to što je bilo dobro da zadržite ili da podignete na viši nivo, tako da sa te neke strane psihološke pripreme nije to toliko loše. Ali s druge strane imate prostora i da se izvadite. Ako izgubite u prvenstvu, sigurno imate veći motiv u kupu i obratno. Može li nešto da se sakrije sad između Zvezde i Partizana? Ja mislim da ne. Mislim da ne. Posle ovog derbija koji smo videli na Marakani, ja očekujem da Partizan odigra bolje što se tiče ofenzivnog aspekta. Mislim da u prošlom derbiju baš zbog tabele i zbog svih tih stvari psihološkog to pritiska da su bili dosta defanzivni i slabije odigrali, ali na ovom derbiju da budu rastrećeni. Znači očekujem ofanzivni Partizan, da pokušaju da pobede, da se vrate koliko toliko u prvenstvo. Mislim da će Zvezda igrati na isti način. E sad, u kupu, kup je nešto drugačije. Kup, naročito polufinale, nema popravnog. Da, jedna utakmica. Tako je, i u kupu sve moguće. Mislim da čak u nekoj varijanti možda će i Partizan, stručni štab Partizana i kolega Duljaj, možda neke stvari da sakriju u prvenstvu, da probaju da u kupu uradi. Ne znam, ja sam neko predviđenje da će sačuvati Saldanju, eto. Moguće, jako moguće. Sad i ova informacija oko Jovanovića, da li će braniti, neće braniti Saldanje i Jovanović su po meni 2 najbolja igrača Partizana. Znači sigurno da imaju neki plan. Ono što bi ti uradio? Pa ja sam igrao protiv Crvene zvezde sa Radnikom iz Surdulice, igrao sam polufinale kupa na Marakani i u 3 dana igrao sam prvenstvo i kup. I u prvenstvu u tom momentu mi smo bili 5. na tabeli i ja nisam igrao sa 2 najboljih igrača, tako se sećam, prvi strelac Makarić i Subotić, njih sam sklonio sa strane, izgubili smo 2-1, igrali smo na jedan način, ali u kupu smo igrali na totalno drugi način, isto smo izgubili 2-1, ne smo imali stativu, tako je, stativu prečkio, tako da iz mog iskustva ja znam šta sam uradio, sad da će Partizan nešto menjati ne znam, ali po meni možda će da nešto smisli. Tako je, tako je. Bio si učesnik derbija, bilo je i pozitivnih i negativnih rezultata, ali pre svega, verujem da ne znam sad koliko iz ugla igrača Crvene zvezde je prednost Marakana i onaj tunel u odnosu na Partizan. Da li je stvarno tako, da li vi stvarno vidite strah u očima ovih protivnika kada dođu i prolaze kroz onaj tunel? Sigurno, da sad ne zvučim onako malo grubo, ali je to tako. I naročito, ne samo Partizan, ako pogledate sad izjave i drugih klubova koji dolaze da igraju, ozbiljnih evropskih klubova koji igraju na Marakani, stvarno jako specifično. Taj tunel od nekih 50 metara do terena, tu se svašta deša. Sad je to malo sređeno, okrečeno, pre to onako bilo zastrašujuće za protivnike. I naročito, jako je bitan taj psihološki moment. Koliko god da ste fizički spremni i u glavi, taj psihički moment je jako, jako bitan. I Crvena zvezda dosta utakmica dobija iz tog tunela. Naročito na početku utakmice. Jednostavno, to se deša ispod severne tribine, ona je uvek puna, čuje se navijanje, čuje se lupanje, vas diže protivnika s putova. I stvarno treba da bude ozbiljan psihološki jak moment protivničke ekipe da izdrži to. E se sećaš ti tog derbija nekih tvojih? Da li je bilo nekih prepucavanja ili pozdrav? Uvek. Ja ono što mogu da kažem, ja imam dosta prijatelja, bivših igrača Partizana s kojima se družim privatno i imam jako dobre prijatelje privatno navijača Partizana i volim da se družim s njima, ali jednostavno derbi, 7 dana pre derbija, 7 dana posle derbija, to je arena, to je borba. I jednostavno, to je tako, ko nas i društvo deli na Zvezdu i Partizan. Tako da je uvek bilo prepucavanje, uvek je bilo tih nekih smicalica, problema. Ja sam stvarno svašta doživio što tiče derbija i jednostavno derbija i utakmica kad svi plusivi i minusi nestaju. Možete da uzmete titul ako izgubite derbi, to vam je onako ozbiljan ožiljak. Ako pobedite derbi, a ne uzmete titul, praštaju vam navijači. Sećam se da jednom je i Saša Ilić, čini mi se, rekao je sad nek uzmu titula kojih nije sramota, ali je vratio... Ne, nije Saša Ilić, nego Lola Smiljanić. Lola, ali sećam se kad je i Luka Milivojević isto rekao posle na 3 derbija u zastupne i gol razlike, eto im sad nek uzmu tu titulu. Da se ne ponavljam, ali to je stvarno tako. Ko je bio u tvoje vreme u Partizanu onako, s kim si imao najviše... da kažeš, ajde kažem verbalnih, ovih fizičkih na terenu smo i vidjeli. Imao sam dosta, ali period na koji sam jako, jako ponosan na klub i na moju generaciju, to je generacija sezona 2003-2004, gde 2 godine pre toga Crvena zvezda, ja mislim, nije uzela ni kup i gubila je titul na 18 razlike. Da. I dolaskom Slavoljubom Đorđevića napravljena totalno nova generacija. A Partizan je tad bio mnogo, mnogo moćan, slična sa situacije, igrao je Ligu šampiona. I mi smo krenuli od nule, bukvalno od nule, novi tim, novo sve, da sad ne naberem igrače, Smolimću Žinića, koji je došao iz 3. lige, ja sam došao sa pozajmice, Vitakić, Nemanja Vidić su telili u inostranstvo, od iskusnih bio je tu Dragan Mladinović, Marijan Marković, Marko Pantelić je došao na polusezoni. Jednostavno, to je neki još neformiran tim. Branko Bošković nam je otišao posle prve utakmice u kvalifikacijama. Vidar Bratić isto. Jednostavno, krenuli smo od neke nule. A Partizan je bio nenormalno jak. I ta utakmica, taj prvi derbi, Partizan je u sredu igrao Ligu šampiona sa Real Madridom 0-0. Naravno, mi smo imali trening u 6 sati, derbi je bio u 8, mi su čuli ta navijanja, sve to i bio je veliki naboj. Stvarno nije bilo svejedno, mi smo pobedili taj derbi 3-0. Moji... To su oni Žigini. Da, sigurno da igrači koje sam ja čuvao, to su bili stvarno igrači. Prvo, Partizan je bio sastavljen, imao fenomenalnog trenera, svi mi znamo ko je bio Lothar Matthäus, Oteibo Vesta, moj komšija sad na Savi, Dragan Ćirić, Bata Mirković, moj veliki prijatelj, Tomić, Nađ, to je Saša Ilić, Ivić. Ja sam u te 2 godine čuvao Ivicu Iliva. Jedan fenomenalan Ako je neko nezgodan za čuvanje, to je on. Sticajem okolnosti, njegov rođeni brat mi bio drugi, tu je bilo svašta, da ne ulazimo u te neke anegdote, ali stvarno je nam fenomenalan igrač i stvarno je bilo mnogo duela. A čekaj, sad me interesuje, da li te brat Ivica ili joj kaže, ne, moj brat je po mnogama. Neću da lažem, nikada mu da zaboravim da, pošto moj kum Vladimir Dišnjenković, mi smo bili cimeri, a on je odrastao sa Ilijevom na Cerku. Oni su tamo odrasli i sigurno su bili ti pozivi, da ne ulazim šta sam ja pričao i kako i šta, ali uvek je toga bilo. Uvek je toga bilo, na terenu je stvarno bilo paklano. Stvarno je bilo, bez osmeha. Da kažemo da je Dišnjenković jedini golman u istoriji koji nije primio gol od Partizana i nije izgubio, čini mi se. Eto, nisam znao, bravo. Ja mislim da je tako. Odličan podatak. A kaži mi, koliko se... Verujem da puno znači svaka pobjeda u derbiju, više od svih, ali koliko je teško pada poraz? I koji ti je poraz najteže pao? Pa isto koliko vam pobjeda donosi poraz, ta negativna emocija je po meni mnogo jača nego pozitivna emocija. Moj najteži poraz je bio derbi 1-0 na Marakani, gde sam ja, ako mogu kažem, bio tragičar. Jednostavno, to je najspecifičniji derbi, ja mislim, u istoriji. Sada ti pričam po čemu je još specifičan, a ti to ne znaš. Pa evo, ako, mislim da znam, ali spomenu, ima dva detalja. Prvo što je taj derbi bio otkazan utorak. Tako je. A ja sam posle utakmice u nedelju se razboleo i imao sam ali bukvalno temperaturu 40. I kada su javili da je derbi otkazan utorak, meni iskreno svanulo. Ja sam bio toliko bolestan da ja nisam se pojavljivao na stadionu bukvalno do četvrtka. U četvrtak sam došao na stadion jer su javili da se u sredu igra derbi i da sam morao da ga igram. Druga stvar, svi mi znamo koja su dešavanja bili zbog Vladimira Stojkovića, zbog bezbednosti, igrao si derbi u 1 popodne. Znam sve, ja sam ga komentarisao, to mi je prvi derbi. Jednostavno, da se igra derbi na Marakani u 1 popodne, ljudi dolazi iz raznih gradova, druga stvar, priprema za utakmicu derbi, da vi jednostavno, ako mogu tako da kažem, vi iz kreveta odlazite na derbi. Generalno, uglavnom su derbi od 5-6 sati ili uveče, postoje neki rituali, sastanci s trenerima, igračima, igrači koji imaju rituale, jednostavno, to je neki splet, nešto normalno što se dešava. Taj derbi je bio specifičan po tim nekim stvarima. I ono što je meni bilo nevjerovatno, ja sam bio toliko u lošem stanju da je to bilo nemoguće. Izlazak na stadion, veliki naboj, bezbednost, Stojke, oblači onu majicu, provocira, svađanje dole, stvarno je bilo nevjerovatne stvari. Jednostavno, moj kiks u tom prvom minutu utakmice ne opravdan se. To je Božja volja i to je neki krs koji ću ja nositi ceo život. To mene jako, jako boli, ali jednostavno izgubite derbi, psihološki, ono što sam rekao u početku, pogrešim, izgubimo 1-0, mislim, bilo je vremena da se vratim. Odmah posle toga je bila nešansa za Zvezdu. Tako je, Božja volja i to je nešto što mene jako boli i to je nezamislivo. Svi ovi drugi neki porazi, ja mislim da sam imao još jedan poraz tu, bili su ti neki naboji, ali to je neki terapij. A taj derbi, ja na prvoj televiziji, utorak neki ili nešto i kao, na putu sam bio negdje, i zovu me kaže, ej kao, sutra radimo derbi, kao prva kupila sve zvezdine utakmice. Kao, kakav derbi? Ja kažem, pa sutra komentarišeš derbi. To mi je bio prvi derbi koji sam komentarisao u životu i sad da ti bude lakše, možda nije do tebe. Tako je, nadam se da me nisi mnogo kritikovao. Možda nije do tebe, posle toga sam radio jedno 25 derbija. Tako je, ali bez obzira, to je nešto lično što sam ja doživeo i to je jednostavno tako, ali generalno kada se izgubi derbi, to je stvarno... A te sad neko tako podsjeti na to, nevezano za... Ne, imam ja dva drugara koji me... Stala. Ali bukvalno kad god se vidimo, to mi... Ali kad god se vidimo, to mi prvo spomene i idemo dalje, veliki navijač Partizana, ali jednostavno to je tako, to mi stoji negdje iza glave, ali jednostavno život ide dalje. Meni je tako, kad sam jedan kod derbi komentarisao, kad je Zvezda pobedila 3-2, ona kad je bilo 2-1 za Partizan, pa posle 3-2 okrenula Zvezda, Milijaš i Luka Milivojević. I tad je debitovao Spajić. Sasvim neočekivano, Aleksandar Janković stavio Spajića. Če. Ja mislim da je Spajić debitovo... Ja mislim da je to bio... Te godine u moje generaciji, tako da sam ja posle toga bio i bolestan i povredio sam se na to derbiju. Mislim da je tad Spaja dobio šansu. Sa mrvom, Jovanović? Ne, Spaja, tad je bio drugi štoper Lijadi. Aha, da, neki je derbi bio njegov prvi. Spaja je Sopota došao na pozajmicu, e sad, ne znam da li je bio derbi. A, na derbi, ja mislim derbi. Ali je debito, da, pa moguće. Da, derbi. Prvi derbi. I sad, ne znam ko je trebao da bude štoper i on. I ja kao u ceo početak meča, kako iznenađenje. I ne, mladi isto. I jedan okupljenje reprezentacije posle par godina i on meni kao, brate, što onoliko. Dobro. Šalo na stranu. Sve se to nekako zaboravi i nekako čovjek traži sve te najlepše detalje iz svog života i nekako sad, eto, i sa osmehom pričaš i o takvim tragičnim situacijama, verujem da tad 7 dana nisi ni izlazio iz kuće. Nije 7 dana. Ja sam rođen u Beogradu, ja sam Beograđan. I ono što sam rekao, derbi traje 7 dana, derbi traje 2 nedelje, 7 dana pre derbije, 7 dana posle. Jednostavno dođete na pumpu, dođete u prodavnicu, dođete kući, dođete gde god dođete. Stvarno ja sam to jako, jako teško podneo. I dugo mi to stoji iznad glave. Tako da ja to nikad nisam zaboravio i posle i kad sam radio i u mlađim kategorijima uvijek mi je bilo bitno i da pobedim Partizana i stalno tražite vi da se iskupite za to što stoje, ali problem je. Tako da... A sad hoću da te pitam, ok, u Beogradu pa veliki grad, pa trenirao si Radnik, da kažem tu malu sredinu, u kojoj kad izađeš na ulicu svi te znaju i svi znaju ko si i svi bi da ti nešto kažu. Imao si uspehe pa je bilo ono, svi su, ali kada dođe tako do neuspeha, kako je raditi u tako maloj sredini kao trener? Pa dobro, ja sam, mogu da kažem, ja sam imao sreću. Sreću u izboru tri moja sredinska kluba posle Crvene zvezde, jednostavno ja sam izašao iz zone komfora. Odradio sam sve, prvo hteo bih da kažem da ja kao početnik razmišljao sam da je najbolji način ako hoću budem trener da moram radim prvo s decom. Ne kažem da sam u pravu, ali jednostavno kao i u fudbalskoj karijeri, u igračkoj karijeri, tako smatram da i treneri trebaju da prođu rad sa decom. I kad sam odradio ceo taj omlinski staž od 6 godina i napravio tako sve to što sam napravio, jednostavno hteo sam da izađem iz zone komfora. I u tom momentu uzimam Radnik Surdulicu i čak nisam bio ni upućen ni u igrače, ni u tim, ni u tom mestu, ni u šta. Jednostavno hteo sam da izađem iz zone komfora i da prihvatim jedan izazov. Smatram da mi je to bila hrabra odluka. I bili smo predzadnji, mislim, na tabeli. Došli smo tamo, to je malo mesto i hteo bih napomenuti da su to jako, jako dobri ljudi. Jug Srbije su dobri ljudi i stvarno, ko što si rekao, to kafu kao da pijete sa celim mestom. Sve se zna, sve kako i tamo ljudi žive za fudbal. Nemaju oni mnogo za animacije, tako da imao sam tu sreću da te godine budemo 5. ili 6. na tabeli i da igramo polufinale kupa. I to je jedan ogroman uspeh i opet sam imao čast da radim tamo prošle godine, da bukvalno smo ispali iz lige i dobio sam poziv od njih. Jedno sam imao neku i obavezu prema klubu koji su mi dali posao, prvi posao u srednjskom klubu i ostvarili smo nemoguću misiju. Ostali smo u ligi na način, to je stvarno bilo nevjerovatno i jako sam srećan zbog ta 2 mandata u Radniku. Kako je saradnja sa gospodinom Tonče? Dobro, ja sam sarađivao sa oba brata. Da, pa to. Da, pa dobro, različita. Pa samim ti što su i klubovi reči. Niš je veliki klub, veliki grad. mnogo navijača. Ja sam igrao u tom klubu, moj prvi pomoćnik Peđa Ranđelović iz Niša, imam mnogo velikih prijatelja tamo i ja jednostavno imam emociju prema tom klubu i gradu. Ali različite su i zbog ambicije i zbog svega. U Nišu, na primjer u Radniku možete i da izgubite jednu, dve utakmice, nije to toliki problem. U Nišu je već to veliki problem. E ono sad što me zanima, svi na primjer pričaju, ok, svi znamo da dobro žive fudbaleri Zvezde, Partizana, pa TSC-a, kako žive i, ajde neću te pitan sad koliko zarađuju, ali da li od fudbala mogu da žive igrači u Radniku u Surdulici? Kako žive uopšte? Prvo jedan podatak da ti dam, život u Surdulici je jako jeftin. Dobro, to jeste, da. I 1000 evra u Beogradu i u Surdulici je velika razlika. Razlika jeste u novcu, ali trenutno, ako kažemo globalno u Srbiji, fudbaleri ako su pametni, podlačim ako su pametni mogu da žive. Mogu dobro da žive i ako su pametni mogu da kupe i auto i stan i sve to. Ali, nažalost, dosta fudbalera ne živi pametno i prave i čak postanu socijalni slučaj. Za razliku od prošlih godina, kad nije bilo toliko novca u fudbalu, čak ni u Zvezdi, ni u Partizanu, sad u fudbalu, po meni lično, ima dosta novca. I može da se živi. Može da se živi. Ja ono što imam informacije, svi ti igrači u tim manjim klubovima imaju pristojne ugovore. A šta znači to pristojno? Možeš svako danu daš okvirno? 40, 50, 60 hiljada. Godišnje? To su, i opet ako igrate u nekom malom klubu, u nekoj maloj sredini, jeftinije život, ako si pametan, ako nemaš neke poroke, ako nisi, da kažem, budala, ti možeš da uštediš, da se organizuješ, da kupiš nešto, da daš. Ali ako ne živiš kako treba da živiš, ti koliki god da ti ugor ti će to potrošiti. Zato smatram, ako uzmemo zašto ljudi rade u firmama, zašto rade generalno u društvu, to je ozbiljan novac. Kaži mi, kako vidiš ovo danas? Ajde, osvrnut ćemo se i na tvoje mandate i u drugim klubovima, nego ajde, sa ovom sezonu, kako vidiš ovu sezonu u našem srpskom fudbalu? Pa činjenice su da je svake godine veći kvalitet. Baš zbog toga. Ulože se novac u fudbal, prave se tereni. Sigurno do ove godine i država i savez je davao određeni novac klubovima arena i Mozart su davali klubovima jednu veliku svotu novca i u sponzorstva pravili su se dobre ekipe. Jednostavno Crvena zvezda daleko ispred svih i zvezda ne treba nama da bude parametar kvaliteta našeg prvenstva, ali pogledajte i ove godine, Crvena zvezda ima 3 poraza u prvom delu. Što, složit će se kako je pre bilo. Možda imaš 1 poraz za celu sezonu. U 2 sezone. Tako je. A sad se desi 3 poraza za polusezonu. Velika ulaganja, veliko sve. Jednostavno Zvezda pravi tim sa Ligu šampiona tu da bude konkurentan i tako je formiran tim. Ali ako pogledamo sve druge ekipe, pa pogledajte rezultate. Nebitno da li je Radnik, da li je Niš, možda dobije Partizana, TSC, da izgubi svako, znači po tome se vidi kvalitet. Što je pre bilo nezamislivo. Ja u periodu dok sam bio u Crvenoj zvezdi izgubiš prvo kolo ili drugo, imaš neku šansu, dobiješ derbi, dešavalo se 30 nešto utakmica, na 1 bod izgubiš titul ili osvojiš titul. Znači jednostavno to je tako i smatram da se podigao dosta kvalitet. Nažalost Radnik je u nezavidnoj situaciji trenutno. Da, ispoje. Meni je žao zbog njih. Opet kažem, to je sredina koja voli fudbal, ti ljudi žive za fudbal, žive za te utakmice, ali jednostavno ove godine ispali su i nadam se da će da nauče nešto iz ove sezone i da će sledeće godine da podignu sve na viši nivo i da se brzo vrate. Počeo sezonu u Radničkom? Nisam počeo sezonu, ja sam došao na kraj polusezone. Na kraj polusezone, to? Tako je. Ja sam naročito, dok sam vodio Radnik, igrao 4-5 utakmica sa Radničkim i baš 2 brata i i ja mislim da nisam imao nijedan poraz. Čak pobedili smo i u Nišu i u Surdulici i igrao 2 puta nerešeno, tako da jako sam dobro znao relacije u klubu, opet vam kažem, moj pomoćnik je iz tog grada, ja sam igrao tamo, ja imam mnogo dobre prijatelje gore, ali 3-4 puta sam mogao da dođem u taj klub, smatrao sam da nije za mene. Na mesec i po dana do isteka prvenstva otišao sam tamo, nije postojao čovek koji mi je rekao da treba tamo da ide, iz 2 razloga. Mesec i po dana do kraja bili su predzadnji, imali su 4 poraza po meni, 1 nerešeno i imali smo najteži mogući raspored sa svim najjačim ekipama i plus kup sa Crvenom zvezdom. Moj dogovor sa predsednikom Tončevom je bio da se stabilizujemo, da rešimo slačionicu, da probamo ovo da izguramo najbolji mogući način i na zimu da napravimo tim i da tako je. Jednostavno, u futbolu ono što najčešće nemate, to je vreme. Bio je ozbiljan problem u slačionici, bio je ozbiljan problem van slačionici, bio je ozbiljan problem u svim mogućim sferama i jednostavno, kao i svugde, uđete sa srcem, ali generalno ja sam i takav, ali plus ono što ponovo spominjem da sam igrao tamo i imao sam tu malo pojačanu emociju. Vi mora da rešite sve te probleme u hodu, pritom da igrate tako jake utakmice. To je jednostavno, to je nemoguća misija. Uspeli smo pobedimo Partizana i nesrećno smo izgubili 2 boda od Želničara u zadnje sekundi kraja utakmice, dobili smo taj nesrećni gol. Najmanje bih hteo da pričam o tom periodu, zašto? Zato što i ni u jednim novinama nisam hteo da dajem izjavu, jednostavno sve to što su to govorili preko noći se promenilo, neke stvari, ja sam takav tip, ono što se dogovorim ja se držim toga i nije ništa sporno, ne volim te klizne dogovori i te promene i jako mi je krivo što nisam odradio celu sezonu s Radničkim, ali stvarno ne kukam. To je za mene jedna ozbiljna lekcija i samo jedan plus, jedno dobro iskustvo za nastavak moje karijere. Susreo sam se sa nekim stvarima možda prvi put u životu, ali mislim da sam stekao to neko iskustvo koje nisam imao i sad mi jako mi je drago što se Niš stabilizovao, ali mi je krivo što nisam to izgurao do kraja. Pa znaš zašto hoću da te pitam? Zato što meni nekako je predivna mi je slika kad sam video sad ovo Radnički Kragujevac, kad su navijači poslušali apel Dudića i došlo njih 10.000. Mene to sad, prvo da Radnički ima onakav stadion je, mislim, sramota. Da Niš kao grad ima onakav stadion, sramota, onakav klub sa onakom istorijom. I opet mi je nejasno da nikad, da u takvom gradu nema na svakoj utakmici 10.000 ljudi koji dođu da gledaju Radnički. Nema veze kakvi su rezultati, ali ti dođeš da navijaš za Radnički. Sigurno. Mislim da to što se dešava s klubom i u kakvoj situaciji klub, ja ne mogu o tome da pričam. Mislim da ja ne volim da o ti nekim stvarima, mislim da su to pitanja za ljude koji vode taj klub i za državu. Radnički institucija, Radnički u staroj Jugoslaviji bio na ozbiljan klub. Sigurno da je lepo, kao što je Radnički Kragujevac, to je jedan fudbalski grad, kad ovako živi, a trebali su da ispadnu 2 puta i sad su na pragu Evrope i da se vrati publika. Ja sam siguran da samim ti što je i Radnički veći klub i veći Niš grad, ja sam sigurno da ću sledeće godine sve to promeniti i da će Niš biti na tom putu. Zašto? Zato što tamo ljudi nenormalno vole fudbal. Nenormalno vole fudbal, ali zbog svih tih stvari koje si ti rekao, možda je i to razlog zbog čega oni ne dolaze. Ali taj jedan zamajac koji im treba nešto da se desi, jer ja znam, ja sam za tih mjesec i po dana gde god sam sedeo u bilo kom lokalu i pričao tamo s ljudima, ljudi isključivo pričaju o fudbalu. Samo o fudbalu pričaju, košarku ne spominju, eventualno pre u Nišu bio dobar i mali fudbal, svi pričaju o fudbalu, od konobara, ljudi, gazda lokala, svi isključivo pričaju o fudbalu, jednostavno čekaju nešto tako globalno se desi dobro za fudbalski klub Radnički. Ono što me radio, sad sam pročitao da će dobiti pomoćni stadion, da će raditi hibrid, da će se renovira. Ja sam siguran da će Radnički za 5 godina ponovo biti među 4-5 klubova u Srbiji. Radio si na jugu gde je vrela krv, radio si i na severu gde je onako malo nostalgija, ali opet možda da kažemo i veći klub od Radničkog. Vojvodina. Vojvodina je za mene lično jedno, na taj period sam jako ponosan. Ujedno i tužan, iz dva prosta razloga. Bio sam u Vojvodini kad je bilo možda u istoriji najturbulentnije. I najveći onako minus i udarac koji sam ja mogao da doživim, da moj veliki prijatelj, pre svega i mentor, Milan Kosanović, koji je bio direktor Vojvodine, umre 2 nedelje pred moj dolazak u Vojvodinu. Mi smo već to sve dogovorili, jednostavno to je bio jedan ozbiljan udarac za mene. On je mene trebao dočekati u tom klubu. Jedino je bilo dobro što sam znao relacije, znao smernice, znao sam na koji način Vojvodina treba se stabilizuje. Da kažemo, to je čovek koji je bio uz Veljka Paunovića kad su bili svetski prvaci, čovek koji je bio uz Vladana Milojevića kada su postignuti najveći uspesi, i jedan i drugi mu daju ogromne zasluge u uspesima. Kosanović je bio jedan ozbiljan fudbalski radnik koji je znao sve što se tiče fudbala, ali bukvalno sve. Tako da, kad je postao i direktor Vojvodine, mi smo sarađivali u Crvenoj zvezdi, pa sigurno 80% stvari, sve što sam naučio, naučio sam od njega. I jednostavno, bez njega u tom klubu je bio meni veliki problem. Ali sam imao smernice koje sam znao, kako da stabilizuje Vojvodina, da probamo sa decom, jer je stvarno bilo mnogo teško u svakom pogledu. 10 meseci sam radio tamo. Vojvodina je za mene u Zvezdu Partizan najveći ubedljivo klub. U staroj Jugoslaviji je bio preozbiljan klub. Vi da osvajate titule u staroj Jugoslaviji, to vam govori kakav je to klub. Stvarno je bilo jako turbulentno. Da ne ulazim opet, ja nikad ne volim da pričam o nekim stvarima unutar kluba, ali ti 10 meseci, igrači kako su se borili, kako smo trenirali, kakve smo problemi imali, od rasporeda, u prvenstvu, povreda, finansijske strane, bio je problem na relaciji uprava, navijači, ali mi smo sa te strane bili izolovani, imali smo podršku i od uprave, imali smo podršku i od navijača, bili su turbulentni rezultati, kao i u Zvezdi i u Partizanu, tu postoje ljudi koji gledaju Vojvodinu 60-70 godine, ceo život gledaju tu, to ih boli. Jako jedan težak period i zato kažem da sam jako ponosan. Otišao sam posle 10 meseci, bili smo 4. na tabeli, imali smo 3-4 vezana poraza, jednostavno ja lično nisam mogao više, fizički, jednostavno udarate u zid, nemamo prostora, tako je, ali igrači su stvarno igrali na takvom nivou, davali su maksimum, bez obzira što je bilo dosta utakmica, što to nije izgledalo ni na šta. Ok, Vojvodina kao klub, da, ali mi sa tim kvalitetom koju smo imali, jednostavno to je tako bilo, mi smo bili 4. Mene sad, ja sam dosta puta i govorio kad sam igrao sad protiv Vojvodine i dok sam vodio Radnik i Niš, ja sam jako srećen što je Vojvodina ponovo Vojvodina. Gospodin Zbilić, koji je za ove 2 godine stabilizovao klub, napravio pravu ekipu i videli ste čak i to ne može preko noći koliko je to veliki proces da se oni vrate na pravi put i javnost i igrači i sve to dok se reši i evo napokon, evo sad zadnjih mesec dana se posle 2 godine dolaskom nove uprave sve se onako složilo i oni su krenuli. I ja stvarno... Čak je gospodin Mandarić došao da... Tako je i ja iskreno ja kažem, znači Zvezda je moja kuća, Zvezda je moj život i to vam je porodica, ali je Vojvodina klub gde se ja stvarno radujem svakom njihovom uspehu i jako mi je drago što su se stabilizuju. S druge strane, velika je razlika u mentalitetu, velika je razlika, ali je ljubav prema klubu identična. Koliko je teško raditi tako u tim, sad si spomenuo da teško bilo Radničkom, teško problemi oko kluba u klubu. Koliko trener ne može da bude samo trener, mislim, ti mora tu da budeš i psiholog i da kažeš, blagajna danas ne radi pa će sutra plata, i što bi rekao Neša Ilić, evo sad će, samo čekamo poziv iz banke. Ja imam jedno pravilo od kad sam počeo da radim, kad god dođem u neki klub, prvo što kažem igračima, ja ne pregovaram za finansije. Jer jednostavno igrači dolaze preko menadžera, sami se dogovaraju sa klubom, svako njih ima svoje te neke bonuse, svoje te neke plate i jednostavno ja se to ograđujem. Smatram da jedno je ti menadžer koji treba da rukovodi sa svim, da ti daje platu, da te dovodi, da te prodaje, da to je nešto drugo. Mislim da dosta trenera mešaju neke stvari. Mislim da trener treba da bude trener, ja isključivo pregovaram za sebi, za svoj stručni štab. I za njih se maksimalno borim. Što se tiče igrača, ja uvek to postavim to kako treba. Znači, igrač kao igrač. Ako nema novca, ja uvek, ajde da nađemo rešenje. Da probam ja da pomognem ili da nađemo neki način. Ali, ako u nekom problemu, to se jako jednostavno rešava. Teren ne sme da bude mesto gde se rešavaju problemi van terena. I ja to tako postavim. I Bogu hvala, do sad imao sam ozbiljne probleme, ne bih voleo da spominjem i u kom klubu i sa kojim igračem šta se to dešavalo, ali s takim pristupom, kad se postavite ispred igrača, nemate problem na terenu. Znači ja generalno uvijek sam se ograđivao, opet kažem, u Vojvodini smo imali neverovatne probleme. Jednostavno, nikad ni u jednim novinama to nisam rekao, nigde ništa nisam izjavio, jednostavno to nije moj deo posla, jer bi to neko smatra kao kukanje i neki alibi. Ja sam takav tip, ja to držim u sebi, ja to nosim, samo ja znam kako mi je bilo, ali opet kažem, igrači su sve to nosili. Nijedan od njih nije izašao na teren i nije hteo. Garantujem da je svako od njih dao maksimum. A kada kažeš da si tamo samo trener koji ih ne dovodi ovo, a koliko... Ne, pričam konkretno što se tiče finansija sa te neke strane. A ti biraš... Druga jedna moja stvar, od prvog dana, meni su igrači sve. Igrači drže trenera, igrači prave rezultat, igrači prave sve. Trener gubi. Znači, porazi su od trenera, igrači su sve. Meni je jako bitan odnos sa igračima. Ja sam imao tu generaciju Crvene zvezde koju smo selektirali 2002, koji sad igraju svi u Superligi, neki su u inostranstvu, ja sam jako ponosan na njih i ja sam im fudbalski otac, ali sam sad i prijatelj. Sa igračima uvek gledam da napravim jedan iskreni pravi odnos, ali igrači su i kvarljiva roba. Ako uspete da napravite tu granicu, da vam igrači veruju 100%, i da znaju dokle mogu, dokle ne mogu, imate veliku šansu da napravite rezultat. I ako nije taj kvalitet, sigurno da imate veliku šansu. Igrači vas vrebaju. Da li to što pričate u slačonici, da li je to tako? Da li jedno pričate ovde, u gradu pričate drugo, u klubu pričate treće? Ja isključivo pričam u svoje ime. Uvek sam gledao da budem iskren prema igračima i da ih zaštitim na maksimum. Nikad, možda se pogleda u izjavama, na konferenciji. Nikad u životu javno nisam kritikovao ni jednog mog igrača. I nikad nisam optužio ni sudiju, ni teren, ni loptu. Kad izgubimo utakmicu, napravi se nešto da je neko drugi kriv. Isključivo sam ja uzimao to na sebe, ali u slačionici je bilo totalno drugačije. I to je ostalo između nas. I to je neki moj lični stav. Ali igrači su kao male bebe. Oni vas vrebaju dokle mogu, dokle mogu, i stalno to. I kad osete tu granicu, i kad vidi, i kad se napravi ta dobra priča, oni ginu. I ginemo svi zajedno i svi, i to je jedan jako lepo će. Ja mogu da kažem da imam sad dosta prijatelja bivših igrača, i po klubima s kojima se čuje da su čisto profesionalni odnosi, prijateljski, sa savetima, i ja sam jako ponosan na to. Ne, htio sam još jedno sad te pitam, koliko treneri danas u klubovima imaju mogućnost, s obzirom da je menadžer je velika uloga menadžera, sportski igrač, koliko ti imaš mogućnost da kažeš, sviđa mi se onaj igrač, da li možemo da ga dovedemo, ili znam, brat, ovaj igrač, trenirao sam ga tamo, da li možemo da ga dovedemo. Meni, u moje mišljenje, da uopšte u našem sportu, ne samo u futbolu, da fale ti ljudi kao što su sportski direktori, da fale ti sportski radnici. Jako kompleksno pitanje. Opet, ono što mogu da kažem u svoje ime, stav koji postavite kad dolazite u klub, ambicije tog kluba, način na koji hoćete da igrate, komunikacija, koja su vaša ovlašćenja, koja nisu vaša ovlašćenja. Jednostavno, činjenica je da u Srbiji ne može trener da bude tim menadžer i ne može on da dovodi igrače i onda pravi, to jednostavno on ne može. Mislim da trener, jako je bitna stavka sportskog direktora i uprave kluba, da budemo na istim talasnim dužinama i da guramo svi istom pravcu. Jer jednostavno, da se ne lažemo, uvek u fudbalu ima i varijanti, žika, pera, mika, gura ovo, gura ono, gde on tebi daj, uzmi ga, onda kad ga uzmeš, zašto ne igra, i stano ta neke teorije zavere ovako onako. Po meni smatram da trener ne može da dovede 10 igrača, i trener i po meni ne može da dovede i 5 igrača. Ali svaki trener sigurno da može da dovede 1, 2, pa čak i 3 igrača, i da svi ti ljudi u klubu se slože da je to pravi igrač. I tu nemate problem. Vi kao trener treba da imate nekog na način na koji hoćete da igrate i da znate to što vam treba, da će on to da vam da. I da vam pomogne u slačionici, i ti igrači koji vas nisu znali da kroz njih vas upoznaju, jednostavno se napravi neka hemija. E sad, isto tako, direktor, ja smatram i direktore i ljude koji vode te klubove, oni daju novac, oni se bore za to, sigurno da trebaju da se pitaju da dovode te igrače. Ali treba da budemo realni. Dosta puta se dešava, pokaže ti igrača, ti proveriš ga, nije igrao 2 godine, 3 godine. Od 5 igrača, 4 igrača nisu igrali 2 godine. Uzmi ga, ne razumem. Ne razumem to. Ja ću da ih treniram, ja ću da ih vodim, ja ih neću, i ja ću da ispaštam. Ja to ne razumem. Drugi treneri i pređu preko toga. Ili ne dovode nikog i pristanu na to. Ja hoću kompromise. I kao što sam rekao, možemo sve se dogovorimo. Ali ako krene to da se menja, ja ne mogu tako. Tu su ti neki problemi. Smatram ponovno da je to stav trenera, da znate šta hoćete i da postavite te neke dogovore. I ako ste stvarno iskreni, ja sam imao tu privilegiju, u Vojvodini nisam mogao da dovodim igrače, doveo sam samo 2 igrača u Vojvodinu, jer je bila takva situacija u Radniku u drugom mandatu, kad sam bio, doveo sam 2, 3 igrača, i to, mogu kažem, Andriju Radulovića, koga sam trenirao u mlađim kategorijama, doveo, a Makarić nam je bio u prvom mandatu, tako vratio se i zbog mene sam insistirao se vrati, tako znači jednostavno. I svi su bili za to. To je jednostavno što vi kao trener, s kim ste dobri i ko možda vam pomogne, on će doći zbog vas. Ali vi ako pravite kompromise sa ljudima koji vam nude 10-15 igrača, jer uđete u slačionicu i vidite igrače, niti vas niko nešto pita, niti ovo, niti ono, i sad vi kao to prihvatite i kad nemate rezultate vidite, to je meni apsurd, to je meni budalaština. Ja sam jako protiv toga. Dosta kolega prelazi preko toga i onda kad odu, onda kukaju na upravu, onda kukaju na te igrače, kukaju na tim. Ja nikad ne kukam. Znači, u srpskom fudbalu definitivno ima toga da se nameću nekim trenerima, ako sam te razumeo, neki igrači da budu u tim. Tako je, ali isto tako, ta uprava, sportski direktor, isto vam nude i dobre igrače, koje vi ne znate. I sad, ja pogledaš tog igrača i ti kažeš ovog, odmah. Ja sam sad pričao, ovo je negativna stvar, ali sigurno da je sad vi, ako zamerate nešto sportskom direktoru ili imate teorije zavere da uprava hoće da dovede nekog svog, da vas buši, lupam sad, pa vi kao nećete iz inata. Kome smeta dobar igrač? Ja sam tom teoriju držim da dobar igrač, svaki trener hoće dobrog igrača. Ko neće dobrog igrača? To je jedino šta ja uvek gledam, da ok, dobar igrač, uvek gledam da dođem do informacija, kakav je kao čovek, da li ima neke probleme i kakav je za slačionicu. To je neka stvar, ok, super, igrač je super, ali da vidimo da li može da se uklopi, ne može da se uklopi. I to su neke sitnice, ali dobar igrač, Svako će uzme. Ja ne znam trenera ko neće dobro. E, a sad dobar igrač, ali sad ima i druga kategorija koja je u srpskom fudbalu jako popularna i svi žele to, mladog igrača, a onda jedan tad mladi igrač, evo, na primjer, kao što je ovaj dečko iz Partizana... Baždar. Ne Baždar, nego sada ovaj štoper što je pogrešio protiv Čukaričkog, Kovačević. Kovačić. Tako je. Mlad dečko dobio šansu, jedna greška i sad su već se čulo iz tribina zašto on igra, ko je njega doveo on. Zašto ne možemo da istrpimo mladi igrači? Koliko si ti za davanje šanse uopšte mladim igračima? Pa i da postavimo stvari na kakve jesu. Prvo, bonus igrača. Mi imamo pravilo bonus igrača. Ako pričamo o Partizanu, Partizan je jako moćan u napadu. Ima dosta stranaca u napadu. I Partizan generalno se tako opredelio da bonus igrač bude odbrambeni igrač. Da li je to ispravno ili ne, moje nije o tome da komentarišem, ali da se vratimo 6 meseci unazad, ima bio štoper Ilić, koji je prodat u Italiju i Partizan je zaradio ozbiljan novac. S tim što je Partizan igru na gol više. Davo je dosta golova, ali je dosta i primao. Ali je profit taj bio, on je prodao tog igrača. Sad, ajde da kažemo šta je to mlad igrač. 20 godina, ja sam sad 21 otišao u Rusiju, 21-22. Mi mešamo po meni neke stvari. Naprimer, igrači Voždovca, kažu, ekipa Voždovca je najmlađa u Evropi. Ja vam sad kažem, ja imam tamo 6 igrača koje sam ja trenirao. To su deca 2002. Godište. To je 22 godine. Sad vi meni recite, školovana deca koja su prošla zvezdinu školu, koji imaju pobedničku glavu, koji igraju u Beogradu, sa 22 godine, između njih igrača od 31, 2, 3, opet kažem, ne želim da pričam loše o tem igrače, ali to su deca u punoj, momci u punoj snazi, to su nadahnuti, željni dokazivanja, željni karijere, željni svega. Znači, mlad igrač, ja ne gledam da li je mlad ili star. Šta je veliki problem kod trenera? Na terenu, ok, ne mogu svi da vam budu isti u slačojnici, ne mogu svi da vam budu isti na ulici privatno. Na terenu kad se dobijaju pare, dobijaju svi. Kad je premija, svi dobijaju isto, i taj mladi igrač i taj stari igrač. Znate, ono, pogreši stari igrač, ti mu ništa ne kažeš, je li tako? Da. E, a kad pogreši mladi igrač, ti mu se popneš na grbaču i pojedeš ga. Čekaj bre. Pa valjda mi treba mladog igrača, valjda mi njega treba da naučimo, a ovaj majstor već to treba da zna. Znači, ako mešamo, ja sad ne kažem za Kovačić koji ima 20 godina, ja njega smatram kvalitetnim igračom, on ima 20 godina. On nije mlad igrač. Greške? Pa evo, recite mi jednog igrača koji ne pogreši. Ok, slomilo se na njemu. Ali šta da kažem, ovo je što je promašio zicer, ovo je što je promašio penal, ili tako nešto. Mislim... Generalno kod nas je takvo društvo i kod trenera, leti odmah glava po 3-4 kola, stalno su neko drugi krivi, stalno se traži neki krivac za neki neuspeh, ali generalno to, kako da vam objasnim, to je problem društva. Podrška treba mladim igračima. E sad, šta je problem u Zvezdi i Partizanu? Što je društvo tako podeljeno, što jedan takav kiks možda vas košta trofeja. E, to je problem. Ali u svim drugim klubovima da imate dobrog igrača, bonusa, pa to je privilegija. Tako da jednostavno, to je samo zbog Zvezde i Partizana. Ako uzmete druge kluba, Čukarički, dobro, i sad Čukarički ima stariju ekipu, ali unazad i TSC i Voždovac i tako da neke ekipe, oni trpe te mladi igrače i zarađuju, ali nemaju taj problem navijača, nemaju taj problem trofeja i sve lakše. E sad, kad smo kod mladih igrača, ti si iznedrio jednu generaciju koja je došla do polufinala Ligi šampiona, omladinske, 4 finala, pardon, i ovo, ali je bila blizu i polufinala, preblizu da kažem. Iz te generacije koliko igrača je zaigralo u Zvezdi? Pa dobro, sigurno, šta je to problem? Svi su oni bili, većina njih je bila u prvom timu, pri prvom timu, i ako možda kažemo kucali na vrata. Dosta njih je dobilo, debitovalo. Radulović, Pantović, Aleksa Matić, setiću se. Bili su tu. Kao što ste rekao malo pre, veliki je problem. Crvena zvezda pravi tim za Evropu, za napadanje Evrope, pravi iskorak. I to se vidi po ovom ulaganju. Jako je veliki problem. Da vi imate 3, 4, 5 klinaca, da osvojite titulu lagano i da napravite iskorak u Evropi. Ja verujem toj deci i ja sam siguran da je bilo ko od njih igrao da bi mnogo dao. Ali okolnosti su takve da jednostavno u karijeri neke stvari moraju da vam se i nameste. Jer period, na primjer, kada je bio Lalatović trener, Zvezda je bila u lošoj situaciji i Zvezda je bila totalno se oslonila na omlinsku školu i zato je bilo toliko igrača. I to je stabilizovalo klub. To je stabilizovalo klub. I to je isto po meni jedan dobar put. Ali tad je bilo 5, 6, 7 klinaca. I nije bilo trofeja. Ja volim, ja sam uvijek za Zvezdinu decu da debituju, ja sam uvijek za mlade igrače, ali da su to pravi igrače. Opet ponavljam, za mene mladi igrač nije više koji ima 20 godina. To za mene nije mladi igrač. Jer vi ako odete na kaljanje, sad, sa 17-18 godina, vi do 20. godine, vi imate određeno iskustvo. Ja sam bio na kaljanju 4 godine, 3,5 godine. Svašta sam prošao. 3 kluba ispod iz Lige, 2 osvojio prvenstva, to i ja došao sad 21, došao ko gotov igrač. To je jednostavno tako. E sad, jednostavno u tom momentu on debituje, ne poklopi se neki stvari, pritisak, povrede. Jednostavno mora da imate sreće. Da u datom momentu budete na pravom mestu. Sad odmah da kažemo, ako nisu tad zaigrali, možda će zaigrati za godinu dana. Bilo je mnogo slučajeva. Kako sad igra? Tako je. Radulović isto. Aleksa Matić, golman Katić. Ako ne možeš sad, Bog je Bog i Bog je pravedan i sve ono što iskreno želite, to ćete dobiti, to je sigurno. Ako budu želi da zaigraju u Crvenoj zvezdi, da igraju u Evropi, postoji put koji će proći i doćete na to mesto. Nisu u tom momentu, što ne znači da neće za godinu, dve. Evo, izvini, evo sad je primjer Luka Ilić. Da, koji se vraća u Zvezdu. Imao je mršavi debi, igrao je par utakmice za Crvenu zvezdu, otišao u Manchester City. Pogledajte put, o tome ti pričam. Evo sad je potpisao Zvezdu i došao u svoju kuću, bit će 4 godine. To po meni sigurno će se desiti sa još nekim od njih. Ne znam, ja se slažem s tim da treba puno sreće sve, ali mi opet kako da ti objasnim, da Zvezda nema takva u svakoj generaciji takva dva bisera koji mogu da počnu svaku utakmicu u domaćem šampionatu. Znači ima. Znači da to... Mislim da ne samo dva, ima prostor i za 5. Eto. Ima prostor i za 5. Za 5, znači... Ne odjednom, ali da se rotira, da se igra. Crvena zvezda sad to i pravi. Da, pa to sad u posljednje vreme da. Mogu da kažem da stvarno ima dečaka puno koji sad dobijaju šansu. Meni je sad puno srce. U Vojvodini kad gledam, Zukić. On je pred 2-3 godine bio na pola. Sad je napokon izrastao pravog igrača. Bijeković se vraća. Gile Jeličić, isto iz kabela došao tu, može, ne može, može, ja sam ga stavio, bio mi standardan. Polako, prošlo sezonu igrao je dosta, sad igra malo manje, tu su. Znači, jednostavno, postoji to neko sazrevanje i opet kažem, moment da će mu se otvoriti da igra za svoj voljeni klub. Znači, jednostavno, trebaju neke stvari se poklope. E sad, kad sam bio u Vojvodini, igram sa 5, 6, 7 iz omlinske škole i gubimo. Ja trpim, ne trpe oni. Topić sad igra ja mislim u Portugaliji, fenomenalan igrač, ali mi smo morali to da istrpimo. To ono što sam pričao o Zvezdi kad su bili jako slabi, kao i Vojvodina tad. Ali ti igrači su nadošli, da su to pravi igrači i klub će profitira. Crvena zvezda kao najdominantniji klub zadnjih 6-7 godina, 5-6, uvek ima prostora za to. Ali imate i jednu drugu stvar. Vi ako dovedete nekog stranca, ili ako imate ozbiljno plaćene igrače i vi ako treba da igraju Evropu, je li tako, i vi rano ispadnete iz Evrope na zimu, a čekaj, ajde sad ovako da razmišljamo, pa ja ću njega da plaćam ogromno, da mi sedi na klupi da bi razigravao dete. Znači, jedno je ono što hoćemo mi, ali jedno je da se napravi neki balans ako hoćemo realno da razmišljamo. Ok, ja sam za to. Ovo je fenomenalno pravilo, bonus igrača za Zvezdu. Zvezda uvijek ima prostora počet sa 2 igrača. Da će igrati celu, da će rotirati, da li će ovo. 5 odjednom ne može, ali uvijek ima prostora kroz neku zdravu, realnu rotaciju mogu da igraju i automatski će se odmah vratiti publika. Jer svako to dete iz ovog grada i iz ovog mesta, doćemo devojka, doćemo prijatelji, doćemo porodicu, doćemo familije i drugačije. I kad se pogreši, neće nikom da im zameri. Znači ja smatram da može, ali je da taj problem koji isputava Zvezdu da igra sa više svoje dece. Dosta smo pričali sad ovako o tvojoj trenerskoj karijeri i malo o onoj Zvezdi. Ovako kada se osvrneš na svoju fudbalsku karijeru, koliko si, izuzmemo Zvezdu, koliko si zadovoljan ostatkom ovih klubova u kojima si igrao? Ja kako da ti objasnim, ja sam jako srećan. Srećan zato što prvo što sam odrastao u Crvenoj zvezdi u mlađim kategorijama. Sa 7 godina sam došao na trening i od petlića do mladinaca kalio se i igrao za Crvenu zvezdu. I jednostavno ja kao dete, ono što sam imao u glavi je da zaigram za Crvenu zvezdu. I ako gledam sa te tačke, ja sam se ostvario. Bio sam kapitan Crvene zvezde, imam preko 115-20 utakmica, bio reprezentativac i ja sam sa te strane miran. Ja sam ostvario svoje snove. Bio sam u 2 mandata, igrao sam fudbal i u Rusiji, i u Ukrajini, i u Austriji, igrao sam u Uzbekistanu, u različite kulture, finansijski sam jako dobro prošao, tako da ja mogu da budem zadovoljan. E sad, sa ove tačke kad gledate, da sam imao neke druge ciljeve, sigurno da sa te strane nisam zadovoljan. Sad, ja sam generalno čovjek koji ne mogu da žalim za onim što je prošlo, jer jednostavno ko živi u prošlosti nema budućnost, znači, ali ja sam stvarno ispunjen jer je to meni bio jedan jedini pravi san. Sve ovo drugo mi je onako bilo privilegije, igram, zarađujem i pravim, ali jednostavno kad sam otišao iz Zvezde prvi put, ja sam igrao profesionalno fudbal za pare. U Zvezdi nikad nisam pitao za pare. Ali ovamo sam pitao kad mi kasne pare, gde su mi pare, gde su... Ali igrao si u Zvezdi u Trutci kad nije bilo puno para. Ali generalno to vam je to, sve preko toga i sa te strane sam ja jako, jako zadovoljan. Uvek u sportu težite ka nečem više. I taj koji je osvojio jedno olimpijsko zlato, on će juriti drugo. Ako uzmemo Novaka Đokovića, on je sad broj 1, ali hoće da bude broj 1. I to ono što imate u glavi, onako takmičarski, onako pravi, on je sportski naboj. Znači, s jedne strane sam zadovoljan, s druge strane nisam, jer sam možda trebao da postavim posle Zvezde još neke više cilje. Ja to nisam. Planovi neki, imali planova, da li uopšte trener neki može da pravi planove? Ili je ono spakovan kofer pa... Ne, ja imam planove. Ja imam planove. Kao što ste rekao na početku emisije, planski sam, ja sa svojim imenom, prezimenom, mogao sam u Crvenoj zvezdi da radim odmah u mladincima ili u kadetima ili da uđem u neki prvi tim ili da budem pomoći u nekom prvom timu, ne. Moj plan je bio da počnem od nula. I smatram sve korake koje sam napravio da su to pravilni koraci. I klubove koje sam vodio su jako teški klubovi, ono što smo sve malo pre ispričali, i to su sve neke lekcije, ja sam jako ponosan na sve to i to je samo neki put i neke lekcije koje meni pomažu da ostvarim svoje neke ciljevi i svoje neke snove koje hoću. I ja pravim planski. Imam ponude, Bogu hvala, i u domaćem, kod nas u Srbiji, imam ponude u inostranstvu, gledam, nije stvar ni finansijski aspekt, ni koja sredina, gledam da to bude nešto normalno. Okej, da ako bude Srbija, jednostavno treba mi neki kontinuitet, nešto, treba nam vreme da nešto sprovedemo. Uvek ima neki priče u inostranstvu i da smo igrali, uvek ima neki kontakt, gledam da se to namesti, tako da, Bože zdravlja, da na leto bi trebalo da uzmem, da li ovde, u Srbiji ili u inostranstvu, ali gledat ću da to bude nešto normalno. To mi je neki plan, a ne da uzmem bilo šta nešto i kao idemo dalje. Ne. A kaži mi sad, ovo pitanje, kad si sad trenirao Vojvodinu, kao, jer ti nije, na primjer, ajde da kažem, nemoj da pogrešno shvatim, ne želim da me pogrešno shvate, ali ispod časti, kao sad, da uzmeš, ne znam, Bora Čačak ili da uzmeš neki drugi klub? Sigurno, znam šta hoćeš da mi kažeš. Jednostavno, ono što sam rekao, ja sam uzeo Radnik iz Surdulice i niko nije mogao da veruje da ću posle Zvezde uzmem Radnik iz Surdulice. To je kad izađete iz one komfora, napravite iskorak i napravite uspeh. Posle Vojvodine, ja smatram da je Radnički iz Niša veliki klub. Da. Ko što sam rekao, tako da to su veliki klubovi i tu ja nisam napravio kiks. Sad, ja znam šta hoću, ali znam i šta neću. Sad, kao i ono za igrače, ako se nameste neke stvari, sigurno, znači opet kažem, nije stvar novca, nije stvar, stvar je kakav je to klub, kakve su ambicije, šta mogu ja da uradim sa tom ekipom, dalje mogu napredujem i kao trener i kao ličnost. I to su neke stvari koje će mene zanimati. Ne koji je grad, ne on, nego jednostavno te neke stvari. I sigurno da mi je to neki plan. Neću da uzimam bilo šta što finansijski. A Bogu hvala, ja nisam ugrožen, ali kao trčim da uzmem samo to zbog toga ili kao da bi nešto vodio. Ne. Smatram da ako imaš plan i ako imaš svoj neki put, da trebaš tako i da biraš klubove. Ja mislim da nigde nisam pogrešio i da su sve to pravi izbori. E sad, svakog mog gosta koji je u fudbalu pitam, moram da pitam pogotovo onog ko je trener i koji je usko vezan za fudbal, reprezentacija, blizu smo evropskog prvenstva, pre svega da budu svi živi i zdravi, naši fudbaleri, ali da pod uslovom dođu zdravi. Kako ti vidiš uopšte igru reprezentacije i kako vidiš šanse naše reprezentacije u grupi sa Engleskom, Danskom i Slovenijom? Prvo, svi mi znamo naš stav prema reprezentaciji i meni je generalno krivo za to. Ajde da pričamo o nekim pozitivnim stvarima. Ovo je drugo jedno veliko takmičenje ove generacije. Mi imamo dobre igrače. Mi imamo igrače koji imaju kvalitet da prođemo grupu. Namerno kažem igrače. Mi treba napravimo tim. Ono što je dobro, ti igrači se poznaju. Ovo je drugo veliko takmičenje, no u prvom velikom takmičenju, ako je bilo neki problem, ako je bilo neki grešak, oni imaju prostora to da isprave. Imamo selektora, imamo stručni štab koji imaju znanje, koji imaju kvalitet, koji imaju iskustvo da isprave te greške. Ja sam pre 2-3 dana završio biografiju Stevena Gerarda. To je jedna fenomenalna knjiga i volim da čitam biografije i trenera i igrača, gde on isto kako je, i preporučujem je svim igračima i koji počinju, navijaju za svoj klub i vole svoj klub i posle kroz karijeru, čime se on susreto kad je on počinio da igra za reprezentaciju. Kad je ulazio u reprezentaciju, kako su se odnosili iskusni igrači prema njemu, kapiten, pa kad je postao kapiten, pa kad je dobio traku zbog Terija koji je napravio neki problem, pa kad su njemu uzimali traku, pa kakav je psihološki problem bio u reprezentaciji u javnosti, kakve su oni probleme imali u javnosti, jer su imali najveća moguća očekivanja da ostaju sve. Sad pričamo, pravim paralelu, da sve ovo što se dešava našim reprezentativcima, to se dešava i drugim reprezentacijama, i drugim igračima, i oni imaju ozbiljne pritiske. Samo je stvar da se nađe način, najbolji način da se pobede ti problemi. A mislim da mi imamo sad vremena. Način takmičenja koji je sad napravljen, odlazak na evropsko prvenstvo, napravljen je tako da veći broj reprezentacija po onom takmičenju pre je bilo onako rigorozno i mi dugo nismo učestvovali. Mislim da sad ima prostora da bi bio uspeh da mi prođemo u grupu. Mi ako prođemo u grupu, mi psihološki možemo, odmah se dižemo. Znači, skinuli smo taj neki problem psihološki i u knockout fazi možemo sve da uradimo. Mi treba da nađemo neki zamajac, to nešto što će da se desi, nešto da krcne, da oni krenu. Znači, opet ponavljam, kroz ovu knjigu sam pročitao, oni su imali neverovatne probleme, Engleska liga, najbolje takmiče, vrhunski igrači, stalno ispadaju 3 puta na penale, stalno mogu da ne osvoje ti problemi, javnost, kako oni to nosi, kakve probleme, Gerard kao u najboljim godinama kapiten, pa kad odlazi, s čime se on borio, jednostavno to se dešava i kod nas. Imamo prostora, igrači se poznaju. Trebaju da izglede ako imaju neke probleme, ako imaju te neke greške, ako imaju, znači nemoguće da napravite na 2 takmičenja, da pravite iste greške. To je za mene nezamislivo i smatram da nam je ovo prava prilika, naročito što je nekim igračima to možda i većini igrači poslednje takmiče. Ali da te pitam samo, pošto si ajde bio igrač odbrane, nekako kažu da je naša odbrana slabiji deo tima, definitivno. Ne slažem se, zašto? Tim ne može se deliti na napad i odbrana. To je, odbrana počinje od napada i napad počinje od odbrane. Pa kako će onaj dao go u špicu ako ne krene to iz odbrane? Mislim, to je neka budalaština. Znači, jednostavno, sve je bitno, pa ne može napad da igra do centra i kad prođe lopta centara, onda igraju njih četvoro, petoro nazad. Ne. Ako, što se tiče konkretno odbrane, ako napad, taj gornji deo, vezni red i to, urade perfektno svoj deo posla, manje će trpi odbrana. Ja mogu da kažem, ja sam igrao u Crvenoj zvezdi, dobijemo 3-0, stojimo na 45 metara, 50 metara, 70 metara od svog gola. Svaka lopti za leđe, otrčiš 70 metara, padneš u nesvest. Napadači dali 3 komada, oni idu mirno u kući, ja ne mogu da hodam, a dobio sam 3-0. Znači, jednostavno, način na koji igraju, način na sve to. Znači, treba nam tim, nama ne trebaju igrači, treba nam tim pravi rezultat, tim pravi uspeh. Znači, samo da napravimo tim. Mi kvalitet imamo, mislim da smo kvalitetni od Engleza, po meni nismo, ali i oni imaju probleme. Mislim da smo kvalitetni i od Slovenije, i od Danske. Mislim da sigurno imamo prostora. Znači, opet kažem, psihološki ćemo biti u problemu, psihološki, ali ako napravimo taj zamak, ako se nešto desi, mi možemo da napravimo. Jednu stvar, rekao sam ti pre emisije, imam dosta prijatelja među košarkašima i u tom košarkaškom svetu. Ja sam čuo da na ovom takmičnom svetskom prvenstvu, kada se desilo sa Borišom, da je to taj bio zamajac, gde su oni jednostavno igrali za njega i jednostavno se nešto desilo da su oni dobili neku znaku. I napravili su uspeh. A svi mi znamo kako su oni otišli i kako su bili tamo. Kako su isprećeni, da. Tako je. Ne daj Bože, ja opet kažem, ne daj Bože da nešto treba se desi u fudbalskom terenu, da se tako nešto desi. Ali u tom smislu da porodi neki inat, da se desi tako neka iskra, neka varnica, da jednostavno samo vide teren, vide protivnik, ne da budu drugari. Po meni oni posle utakmice treba svako da odu na svoju stranu, da ne pričaju uopšte, da se zaključuju sobu, gledaju televizor i da ne pričaju uopšte. Pusti mi to drugarstvo po sobama i to. Budite vi drugari na terenu. Jer tim se pravi na terenu, ne pri susločovnici, samo na terenu. Vanja Grbić je govorio da njegova olimpijska reprezentacija, da nikad nisu bili prijatelji, nikad nisu proslavili nijedan uspeh i nikad pili kafu nisu, ali su na terenu, delovalo je kao da ginu jedan za drugog. Tako je, Vanju Grbića izuzetno poštujem i kao igrača i sve to što je uradio, generalno pratim njegov rad i dosta gledam tih klipova i dosta stvari mi pomaže i čovek priča suštinu, ja čak neke njegove klipove čak i dešava se ja puštam igračima, jer to je baš to. To mi ono u kafani, ja se družimo, se ljubimo posle utakmice i sve to, ne. Tim, to je njegova rečenica, tim je skup igrača koji najbolje funkcionišu na terenu. Ako si ti moj dobar drug, ali ti nisi dobar za tim, a ja ću glasam da budeš ti si moj dobar drug, ali ovo je bolje, ali on mi nije drug. Tako da opet ponavljam, samo tako nešto, ali ja sam optimista zato što imamo prostora, prošli smo to, bila su velika očekivanja na svetskom prvenstvu. Druga stvar, bitnija, mi nemamo, naši igrači, ako pogledamo da igraju sad, veliki će problem da bude ozbiljnim reprezentacijama, zbog takmičenja, dosta kvalitetnih igrača igra završnice prvenstva, Kupa Evrope. Oni su potrošeni. Prvenstvo u junu. Mi smo gledali jedno fenomenalno svetsko prvenstvo, jer u tom periodu to je prvi put bilo u zimskom, u sred sezone, gde su igrači bili sveži, nepotrošeni, u životnoj formi i bilo je milina da se gleda. Da, ja sam odmah rekao, kažemo sad stalno da bude. Tako, ali sad evropsko. U tom periodu taj trener i ti igrači oni treba se spreme opet, znači oni su emotivni, da li osvojili, da li izgubili, oni imaju veliku potrošnju. Mi imamo i sa te strane dobru priču, mi nemamo, nažalost, neki igrače koji će biti u završnim trenerkim takmičenjima, ne verujem da neki, što se tiče u nekim boljim ligama, da se bore za neko prvo mesto. Znači, oni će odraditi svu sezonu i imaće dosta psihološke snage i emocije da se spreme za to. Znači, sa te strane mi možemo da budemo dobri. Zato kažem, ako prođemo grupu i ako nam dođe neka reprezentacija ta jača, koji imaju te, ako mogu da kažem, potrošene igrače, mi imamo veliku šansu. Hvala ti puno na ovom razgovoru, nadam se da je i tebi bilo zadovoljstvo kao i meni. Želim ti puno uspeha u daljoj trenerskoj karijeri, da napraviš opet jednu generaciju jako dobru i da iznedriš te mlade fudbalere. Ja uvek sam za te mlade i uvek to potenciram. Neki mi čak zameraju kao, pa čoveče, igraju i ovi fudbal od 28-29, ali nema veze. Hvala ti puno još jednom razgovoru, pa kažem, očekujemo jedan tvoj iskorak i verujem da ti je želja da jednog dana treniraš Crvenu zvezdu. Naravno, hvala ti što si me pozvao, bilo je moje zadovoljstvo i da će Bog jednog dana se to ostvari. Gledali ste još jedan Miljanov korner, naravno vidimo se i sledećeg petka od 21 čas. Doviđenja.